Pratim Rijeku od 98. Meni je ova cijela priča jedna jako pozitivna priča i moram priznati od cijelog HNL-a najviše sam sad fokusiran na Rijeku jer mi se čini ko jedna jako lijepa priča. Drago mi je da bare naša Rijeka raste iz dana u dan i super mi je to. Naši Rijeke na Korzu su predstavili svoj kalendar za iduću godinu, a s nama je Andrej Kramarić koji će nam reći malo kako je bilo na snimanju. Andrej? Pa, ovdje pravi. Ovo je sigurno bilo jedan gušta snimati na Rujici, na kampu koji će se izgraditi. Sigurno da je lijepo biti dio jedne povijesti koji će se događati tamo. Sigurno da me veseli da će jednog dana ne samo mi, nego i druga djeca i cijela Rijeka uživati u tome i trenira tamo, tako da sigurno da je to jedan lijep događaj. Kalendar je poseban po tome što nije onaj klasičan u kopačkama, štucnama, dresovima, nego vukli ste malo rukavice. Moram priznati da na neki način čak ljudi vole vidjeti taj neki drugačiji način, neću reći nogometa, nego nas, da nismo non stop u kopačkama i dresovima, tako da sigurno da je ovo bila jedna zanimljiva ideja i sigurno sam da će biti uspješna. Neka bude ovo oduševljenje se prenijelo i na nas u četvrtak, da damo sve od sebe, da probamo pobijediti ono što smo zapravo izgubili tamo u Belgiji, tako da eto, ja mogu samo pozvati ove prekrasne navijače da nastave nas bodriti kako su nas i prije bodrili. Kažem, dajemo sve od sebe i probat ćemo završiti evropsku priču s jednom pobjedom.